Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Prva je subota u veljači te nastavljamo s našim redovnim susretima u emisiji U svjetlu vjere. Svake prve subote u mjesecu, a od nove građanske godine i s novim kolegom u našem timu, Branimirom Gubićem. Lijep pozdrav svima. U emisiji U svjetlu vjere i ovog puta ćemo vas izvijestiti o proteklim zanimljivostima i događanjima u Varaždinskoj biskupiji, te najaviti predstojeće događaje i inicijative kojima se možete pridružiti. Evo naših tema. Formacija volontera u radu s osobama s invaliditetom. Projekt trajne formacije animatora u Varaždinskoj biskupiji. Velika devetnica Svetom Josipu u župi Svetog Josipa na Banfici. Fabijanska osmina. Susret voditelja i suradnika župnih karitasa Varaždinske biskupije. Koncertna izvedba Hrvatske mise Borisa Papandopula Varaždinskog zbora VIA. Najavljujemo. Duhovne obnove prve nedjelje u Ludbreškom svetištu. Ciklus okruglih stolova o djelovanju katolika danas. Predbilježbe za upis u prvi razred Katoličke osnovne škole Svete Uršule. Stepinčevo u Varaždinskoj biskupiji. Proslava Gospe Lurdske kod Varaždinskih kapucina. Živo kamenje crkve. Julijana Kočila. Glazbene minute. Božja pobjeda. Asertivna komunikacija odlikuje se otvorenim i neposrednim izražavanjem misli i osjećaja vezanih za temu rasprave bez kršenja prava druge osobe. Uz to, asertivnu komunikaciju karakterizira često korištenje ja poruka. Upravo je to bila tema predavanja i radionice za usavršavanje volontera u pastoralu osoba s invaliditetom. Više doznajmo u prilogu. Povjerenstvo za pastoral osoba s invaliditetom organiziralo je u subotu 14. siječnja u župi Svetog Josipa na Banfici predavanje i radionicu za usavršavanje volontera na temu asertivne komunikacije, koju je vodila Anita Treščec, voditeljica Ureda za pastoral u medijima Varaždinske biskupije. Vježbamo vještinu kako, poštivajući sebe, svoje potrebe, svoje osjećaje i emocije, zatražiti nešto od drugoga i u konačnici dobiti ono što je nekako i namjera u našim međuljudskim komunikacijama i odnosu. Treščec je pojasnila koje su to tehnike asertivne komunikacije. Ja poruke, kako reći ne, kako ustrajati u svojim potrebama, kako tražiti da one budu zadovoljene, recimo tehnika gramofonske ploče, i doista su tu nekako reakcije sudionika bile jako dobre. Marija Ciglar iz Udruge slijepih Međimurske županije te članica povjerenstva za osobe s invaliditetom kaže kako radi s različitim profilima ljudi te uvijek iznova voli sudjelovati na ovakvim radionicama koje govore o komunikacijskim vještinama. Naučili smo danas da je jako važno imati informaciju. Meni je uvijek izazov, s obzirom da smo u udruzi slijepih Međimurske županije imali puno edukacija komunikacijskih vještina, posebno vezano za zapošljavanje stručnih djelatnika, za zapošljavanje osoba s invaliditetom. Meni je danas izazov što je predavačica i osoba koja živi duhovnost. Pa mi je jako važno da sagledam tu komunikaciju i kroz duhovnost. Martina Rukavina, također članica povjerenstva, radi kao vjeroučiteljica na odjelu s učenicima s teškoćama u razvoju u Đurđevcu. Kaže kako joj ovakve radionice puno znače u radu s djecom. Prošle godine sam počela raditi sa učenicom koja je gluhonjema, znači ne mogu joj neke sadržaje, biblijske sadržaje prenijeti, znači govorom, nego više preko slika, gestama itd. Mladi pjesnik i profesor kroatistike Daniel Kralj član je zajednice Bartimej. Temu radionice smatra izuzetno važnom. Ovakvi skupovi su izuzetno korisni i poželjni jer se stvara još bolja komunikacijska klima. Odnosi su bolji među nama i nastojimo biti što više prijateljski raspoloženi jedni prema drugima, a to je i cilj ovakvih susreta koji su izuzetno zanimljivi.
Da je komunikacija temelj svakog odnosa, smatra Marta Cesar, studentica Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta, koja u zajednici Bartimej volontira već godinu dana. I kroz praksu na fakultetu i kroz odnose iz života znam da je najčešći problemi dolaze iz komunikacije i uvijek sam htjela naučiti možda kako pristupiti nekim ljudima kojim ne znaš kako bi im pristupio. I mislim da ovakvim edukacijama i radionicama o komunikaciji to možemo napraviti i iz njih mogu izvući ono najbolje, a to je da ti uvijek moraš biti spreman nekako ući u situaciju osobe s kojom komuniciraš i pružiti joj potpunu slobodu i prilagoditi joj se. Treći vikend susret temeljne formacije animatora Varaždinske biskupije održao se u Trnovcu 14. siječnja pod nazivom Mladi za mlade. Program je to Hrvatske biskupske konferencije koji se provodi već 20 godina u svim biskupijama naše domovine. Više doznajte u nastavku emisije. Na trećem vikend susretu okupilo se 30 mladih iz biskupije na program koji želi osposobiti mlade za djelovanje u svojim župama, rekao je povjerenik za mlade Varaždinske biskupije, velečasni Marko Domiter. Mladi se okupljaju kako bi u svojim župama radili s djecom i s mladima, kako bi vodili određene skupine i kako bi bili na pomoć svojim župama i svojim župnicima. Treći susret održan je u Trnovcu, dok su prva dva susreta bila u Varaždinu, u Centru za mlade. Polaznike upoznali sa samom formacijom, što znači animirati, što znači biti animator, kakav treba biti animator, kakav je to identitet animatora, onaj ljudski i onaj kršćanski, da bi onda mogli dalje graditi što, gdje animator živi, što animator radi i koje su vještine, odnosno zadaće animatora u župi, odnosno u biskupiji. Tema ovog susreta je mjesto i pripadnost animatora u zajednici, a obitelj je prva zajednica iz koje smo svi potekli, pa je i prva radionica bila posvećena obitelji, rekla je Lea Miloš, voditeljica formacije mladih animatora u biskupiji. Nakon radionice obitelj radimo radionicu traženje suglasja, gdje animatori zapravo uče kako u maloj grupi pronaći suglasje, kako pronaći najbolje rješenje koje će svima odgovarati. Također očekuje nas i radionica Crkva kao zajednica, jer smo svako od nas kao animator je kao jedno stablo koje je duboko ukorijenjeno u crkvu kao zajednicu i svako od nas djeluje u crkvi i svakog od nas pokreće ta pastoralna ljubav prema mladima. Također dotaknut ćemo se i područja djelovanja animatora u crkvi, kao na primjer ministranti, čitači, biblijska grupa, koja je uloga animatora u tom području djelovanja. I za kraj dana imat ćemo jedan veseli kraj dana, imat ćemo jednu veselu večer na kojoj će animatori proći 4 vrste igara, objasnit ćemo im za koji uzrast je koja igra i zapravo kad bi trebali koristiti te igre. Petar Ciglar iz župe Svetog Nikole u Varaždinu svjedoči zašto je postao animator u svojoj župi. Zapravo ja bih želio tu ljubav prema vjeri, ljubav prema Kristu i prema crkvi pretočiti i podijeliti s drugim mladima i djecom i zapravo kroz zajednički rad, zajedničko druženje i zajedničko odrastanje u vjeri osnažiti ih i zapravo i od njih naučiti nešto i naučiti njih nešto. Dakle, obostrano učenje, obostrani rast u vjeri, obostrano uvažavanje i širenje ljubavi i Božje riječi. Pija Koščak u župi Remetinec vodi dječji zbor, pjeva u zboru mladih i u molitvenoj je zajednici Lux Mundi. Uz sve navedeno, pronašla se i kao animatorica. U svojoj župi bi htjela to sve što ja tu naučim pretočiti djeci koju vodim i primijeniti i u zajednici i kad pomažem župniku i u svemu što radim u svojoj župi. Župa Svetog Josipa u Varaždinu započela je u srijedu 18. siječnja Veliku devetnicu svom nebeskom zaštitniku. Program Velike devetnice sastoji se od 9 srijeda uoči blagdana Svetog Josipa. Mi smo bili na prvoj. Misno slavlje prve srijede Velike devetnice predvodio je velečasni Marko Domiter, povjerenik za pastoral mladih Varaždinske biskupije i tajnik Varaždinskog biskupa uz koncelebraciju župnika velečasnog Leonarda Šardija. Velečasni Domiter govorio je o posebnom, jedinstvenom i neponovljivom planu koji je Bog imao s Josipom. Božji plan za svakim od nas je jedinstven.
Međutim, nitko nije bio tako blizak Isusu, tako blizak Mariji, Isusovoj majci, kao što je bio sveti Josip. I Bog se usudio staviti u njegove ruke. Propovjednik je naglasio kako su Josipove odluke, njegov život, pristup Mariji i Isusu bili odlučujući za spasenje svega svijeta. Sveti Josip nije znao sve što Bog od njega traži. Nije znao zašto je njegova uloga velika, zašto je važan u životu Josipa i Marije. Ali princip njegova života bilo je otvoreno i poslušno srce Bogu. Dakle, sveti Josip otvoreno i spremno sluša Božji glas i Božje riječi. Zato je siguran da ono što Bog od njega traži, da je to dobro, da je to važno, da je to njegov, da je to ispravan put u njegovom životu. Velečasni Marko Domiter je potaknuo vjernike da i oni, poput svetog Josipa, druge vode k Isusu. Kao što je on nas večeras doveo k Isusu, idemo vidjeti kako ćemo mi druge voditi k Isusu. Tko je taj Isus? Onaj koji spašava i liječi, koji daje puninu života, koji brine za duhovni, tjelesni, duševni život svakoga čovjeka, svakoga od nas, koji vraća ljude u odnose s Bogom, koji vraća ljude u odnose s drugim ljudima. I to je onaj koji blagoslivlja, koji posvećuje. Neka nam sveti Josip pomogne da budemo blagoslov drugima, da drugima nosimo blagoslov i da se drugi po našem životu posvećuju i dolaze k Bogu. Svake srijede u Varaždinskoj župi svetog Josipa će od 18 sati biti molitva krunice, a potom i litanije svetog Josipa. Uslijedit će sveta misa od 18.30 s prigodnom homilijom, a nakon mise bit će i euharistijsko klanjanje. Mise će predstaviti gostujući svećenik. Ove godine se u Velikoj devetnici svetom Josipu moli na 5 velikih nakana. Za uspješan završetak školovanja djece i mladih, za pronalaženje radnog mjesta i pravednu plaću, za dar bračnog partnera i brak blagoslovljene ljubavlju i djecom, za duhovna zvanja u domovini i odgovorno vršenje povjerenih dužnosti u obitelji, zajednici i domovini, te za blagu i svetu smrt. U povodu proslave svojih nebeskih zaštitnika Varaždinska župa svetih Fabijana i Sebastijana organizirala je tradicionalnu Fabijansku osminu od 20. do 27. siječnja u župnoj crkvi Dobrog pastira. Zajednička tema osmine bila je Isusova čuda. Proslavom nebeskih zaštitnika u petak 20. siječnja Varaždinska župa svetog Fabijana i Sebastijana započela je u crkvi Dobrog pastira tradicionalnu Fabijansku osminu. Različiti su propovjednici kroz 8 dana od 20. do 27. siječnja govorili i promišljali o Isusovim čudima, aktualizirajući poruku evanđelja vjernicima ove Varaždinske župe i njihovim gostima, jer je Fabijanska osmina postala prepoznatljiv duhovni događaj Varaždinskog kraja. Ovogodišnja tema je, zapravo ovogodišnja tema su Isusova čuda. Možemo reći više tema, ujedinjena nekako u jednu, ali postoji jedan podnaslov da svaki problem u Bibliji ili u Svetom pismu, Isusovom životu, gledajući mnoge one koji je susreo ili koji su susretali njega, počeo je kao problem. A nastalo je iz tog problema s malo ljudske vjere, nastalo je jedno veliko čudo. Do ovogodišnje teme Fabijanske osmine Isusova čuda jednostavno došli smo iz pogleda prema svijetu, gdje se današnji svijet susreće stvarno s mnogim problemima, a i ono što sam sam doživio kao župnik, da se mnogi ljudi susrećući se s tim problemima stvarno ne znaju izdići. Pa evo, htjeli smo nekako preko te Fabijanske teme, preko nekako poticaja i zagledanosti Isusova čuda, potaknuti vjernike i sve one koji dolaze na Fabijansku osminu, da stvarno nađu snagu, nađu svoju vjeru i da stvarno hrabro krenu u sve ono što ih u životu čeka. Večernje svetomisno slavlje na župnu svetkovinu 20. siječnja predslavio je varaždinski biskup Bože Radoš. Biskup Radoš kao prvi propovjednik na ovogodišnjoj osmini govorio je o čudu Isusovog hoda po vodi. U ovom evanđeoskom odlomku biskup Radoš prepoznaje sliku svećeničkog života jer, kako je rekao, negdje sam vidio da je naš život svećenički hod po vodi. Mi nemamo čvrsto to pod nogama. Kada uzmemo čvrsto to pod nogama, više ne hodamo Hristovim putem.
kad se oslobodimo čvrstoće ispod svojih nogu, kad se ne naslanjamo na sebe, kad se ne naslanjamo na nešto drugo i nekoga drugoga, nego samo na Boga, možemo ići i navještati evanđelje. Nadalje je biskup govorio o slici lađe koja podsjeća na crkvu, Boži narod. Ta slika lađe u olujnom vremenu govori o našem vremenu, jer nikada crkva nije plovila sigurno, rekao je biskup i dodao kako crkva ne poznaje mirna vremena. Nisu ih poznavali ni sveti Fabijan i Sebastijan, mučenici koji svjedoče o vremenu kada se digao silan vjetar, kada su neki u tim olujama završili svoj život na zemlji, ali ga nastavljaju s druge strane, u vječnoj domovini kamo svi putujemo. Petoga dana Fabijanske osmine, u utorak 24. siječnja, na misnom slavlju u 18 sati, o čudu ozdravljenja uzetoga na nosilci i problemu razjedinjenosti i nesloge, govorio je velečasni Tomislav Dodlek. Što nam poručuje Isusovo čudo ozdravljenja uzetoga na nosilci, rekao nam je velečasni Dodlek. Pa poručuje nam zapravo da je ljubav ta koja otvara vrata, koja pronalazi put do Boga i do Božje ljubavi. A Božja ljubav onda naravno učini onaj svoj dio, najvažniji dio posla, a to je da nas ozdravlja ponajprije duhovno, da nam prašta naše grijehe, ali svakako da nam onda daje i ono tjelesno zdravlje za kojim žudimo. A problem je razjedinjenosti i nesloge u trenutku kada mi ljudi krenemo mudrovati u svojemu srcu poput farizeja, poput onih pismoznanaca koji su mudrujući zapravo polako u svojemu srcu odbacivali Isusa, zatvarali svoje srce za njega i za njegovu ljubav i na taj način ga odstranili iz svojega života, pa sve do onoga trenutka kada su ga i u potpunosti odbacili i osudili na smrt na križu. Caritas Varaždinske biskupije organizirao je tradicionalni susret voditelja i suradnika župnih Caritasa u subotu 28. siječnja, kada je okupljenima velečasni Leonardo Šardi održao predavanje na temu Pastoralna skrb za osobe s invaliditetom. Caritas Varaždinske biskupije organizirao je tradicionalni susret voditelja i suradnika župnih Caritasa u subotu 28. siječnja ove godine. Susret je započeo svetom misom u Varaždinskoj katedrali, a potom je nastavljen u pastoralnom centru Varaždinske biskupije, gdje je okupljenima velečasni Leonardo Šardi održao predavanje na temu Pastoralna skrb za osobe s invaliditetom. Svetu misu preslavio je monsignor Bože Radoš, varaždinski biskup i predsjednik Hrvatskog Caritasa, uz monsignora Antuna Perčića, generalnog vikara i predsjednika Caritasa Varaždinske biskupije, te druge svećenike iz biskupijskih ustanova i župa. U svojoj homiliji monsignor Radoš tumačio je izvještaj iz evanđelja kada Isus stišava oluju na moru. Vjera je tema koja se provlačila kroz navještenu Božju riječ, te je na tom tragu volonterima Caritasa biskup poručio kako su oni ti koje Gospodin koristi da bi smirio oluje života, razne poteškoće koje se događaju kako u svijetu, tako i u domovini. Neka nam Gospodin po slavlju svete mise, po ovom izvoru ljubavi, dadne snage i milosti da činimo ono što On hoće. Neka nam da vjere da možemo živjeti, putovati i djelovati iz vjere. U nastavku susreta volontera Caritasa u pastoralnom centru Varaždinske biskupije okupljene je pozdravio monsignor Perčić. I zahvaljujem na hrabrosti što ste se uključili u karitativni rad u svojim župama i tako svjedočite i druge potičete na to djelovanje. Ravnatelj Caritasa Varaždinske biskupije Ante Šola također je zahvalio okupljenim volonterima što su u vrijeme raznih nedaća, pandemije, recesije i poskupljenja, na posljetku i rata koji bijesni, neprestano brinuli o potrebitima. Brinuli ste o onima koji u vašim sredinama trebaju pomoć. To je ta snaga, to je ta veličina i zato evo zahvaljujem što ste u ovolikom broju došli, da malo izmijenimo iskustva, da se malo čujete, neki će reći nekad ponavljamo, ne treba ponavljati, ali one glavne stvari reći što i da jedni druge ohrabrimo da bismo napravili put. Velečasni Šardi, povjerenik je za osobe s invaliditetom i njihove obitelji Varaždinske biskupije, te je u svom izlaganju Caritasove volontere ponajprije upoznao s logom povjerenstva,
oblicima invaliditeta s kojima se radite, temelje na kojima se gradi djelovanje. Kroz nekoliko navoda učiteljstva crkve progovorio je o dostojanstvu svake osobe te našem odnosu prema osobi s invaliditetom i djeci s teškoćama u razvoju. Dotaknuo je pitanja sažaljenja te skupine ljudi i potrebe da ih se uključi u rad struktura. Kroz papine poruke uz Međunarodni dan osoba s invaliditetom naglasio je važnost inkluzije i aktivnog sudjelovanja u svijest da je crkva naš zajednički dom i da nema podjela u njoj niti kad su u pitanju osobe s invaliditetom. Na kraju dao je i nekoliko konkretnih prijedloga što oni kao djelatnici župnih Caritasa mogu učiniti u svojim župama. Pa evo, poneprije prepoznati osobe s invaliditetom, upoznati ih i probati nekako kroz cijelu godinu vidjeti koje su zapravo njihove potrebe. Da li je to pomoć u kretanju, da li je to pomoć u izvršavanju nekih svakodnevnih zadataka. Zatim, evo, da se nekako i napravi jedna poveznica i sa samim povjerenstvom, a zatim možda i formirati neke male skupine koje će o tim osobama skrbiti, možda ih odvesti na svetu misu i slično. Dakle, evo, neke praktične stvari koje se neće odvijati samo za Uskrs i Božić, nego koje će biti prošireni kroz cijelu godinu. Posljednje nedjelje u siječnju Varaždinski zbor VIA pripremio je publici koja je ispunila Kapucinsku crkvu u Varaždinu pravu glazbenu poslasticu. Bili smo i tamo. U nedjelju 29. siječnja publika, među kojom je bio i varaždinski biskup Bože Radoš, do posljednjeg je mjesta ispunila Varaždinsku kapucinsku crkvu i uživala u hrvatskoj misiji Borisa Papandopula, koju je nakon uspješnih koncerata u Beču i Zagrebu pred domaćom publikom izveo zbor VIA Varaždin pod dirigentskim vodstvom Luke Šopara. Ovo djelo, skladano neposredno prije Drugog svjetskog rata, pisano je na starohrvatskom jeziku te sadrži elemente hrvatske tradicionalne pučke crkvene glazbe pretočene u monumentalno djelo za zbor a kapela i četiri solista. Raskošno višeglasje koje ponekad obuhvaća i 12 glasova, harmonijska rješenja, nagle modulacije i promjene metra, uklopljeni u umjetničko remek djelo hrvatskog skladatelja Borisa Papandopula, priuštili su izvođačima i slušateljima vrhunski glazbeni i duhovni doživljaj, što je publika nagradila dugotrajnim pljeskom. Uz zbor VIA nastupili su i vrhunski vokalni solisti iz Hrvatske. Tija Pikija, sopran, studentica treće godine, solo pjevanje na Akademiji za glazbu i izvedbenu umjetnost u Beču. Martina Menegoni, mezzosopran, koja ostvaruje zapažene uloge u opernim kućama u Hrvatskoj i inozemstvu. Roko Radovan, tenor, solist opere Zagrebačkog HNK i student na Muzičkoj akademiji u Zagrebu, i Matija Mejić, redovni solist opere u Minhenu te traženi operni i oratorijski bariton diljem Europe. Slijede nam glazbene minute. Upoznajmo Božju pobjedu koja je prije tjedan dana okupila 4000 ljudi na večeri slavljenja u Zagrebu. Božja pobjeda katolička je karizmatska zajednica čija je vizija mlade ljude dovesti u odnos sa živim Bogom. Svaki projekt koji zajednica radi, duhovne obnove, klanjanja, koncerti, glazba, razne službe, sve je usmjereno na ostvarivanje te vizije, rekao je Buljan. Ono po čemu nas ljudi većinom znaju je YouTube i pjesme, odnosno glazba, ali to je samo jedan dio, odnosno time se bavi samo jedan dio ljudi unutar zajednice. Zajednica ima više svojih timova, odnosno službi, a recimo slavnička služba je samo jedna od njih. Molitvena služba je druga. Na primjer, imate službu poučavanja, službu za ozdravljenje i tako. Ima više. Organizacijska služba i tako. Zajednici se priključio godinu i pol dana nakon osnivanja, a za to je zaslužna njegova supruga.
moja supruga. To jest, tad smo bili prijatelji samo. Ona je Romana Bilaver. Ona je autorica većine naših autorskih pjesama i čak i nekih prepjeva. Njih dvije su me pozvale dok sam bio na Kneži u dom, tamo na u župi. Pjevao sam u Vis Ivan Pavao II. One su također bile članice i pozvale su me, želim doći na jedan molitveni susret. Ja sam rekao, nema problema, zašto ne? Došao sam tu i prva stvar kad sam ušao, još smo imali susrete u kripti ispod crkve. Prvo što sam osjetio da je ovo jedna posebna molitvena atmosfera i da mladi ljudi koji ovamo dolaze su zapravo ljudi koji žive svoju, autentično žive svoju vjeru i to me fasciniralo. Onda sam se susreo sa slavljenjem, susreo sam se sa karizmama i to me je samo zaokupilo. Tako da zapravo su me doveli ovdje. Supružnici Buljan i danas su zajedno u zajednici na koju znaju povesti i djecu. Ti moj siš ti, snaga sva, sve što treba oslobodite. Supruga je zapravo, supruga i ja smo zajedno ušli u zajednicu, kao i drugi članovi u zajednici koji imaju supružnike u zajednici. Dovodimo svoju djecu na naše sastanke, molitvene susrete. Mi ih zovemo velika vijeća, to su naši interni, intimni sastanci. I djeca zapravo su izložena toj atmosferi slavljenja i molitve i prekrasno je zapravo vidjeti kako djeca koja nisu materialistički oblikovana već od svijeta i tako, kako reagiraju na ono što se u molitvi događa i nekako želimo gajiti tu kulturu molitve, kulturu slavljenja i u našoj obitelji, tako da evo, djeca su prisiljena, ali zapravo vole doći tu. To im je ko izlazak. Duhovnik zajednice je Don Damir Stojić i to već 15 godina. Buljan kaže kako se međusobno prate i surađuju. Don Damir Stojić je u početku, on to često svjedoči, želi ovo čak i rastjerati, nije razumio karizmatsku duhovnost, ali svjedočanstvo mladih, svjedočanstvo njihova života, neki pojedinačni susreti koje je imao, to ga je razuvjerilo. Na kraju krajeva on često svjedoči da ga je zajednica naučila i molit u nekim situacijama. I ja znam da je on puno primio po zajednici, ali mi smo primili višestruko preko njega. Mi to kažemo da on nas čini boljim i mi njega činimo boljim. I zajednica je u početku, dok je on bio studentski kapelan, redovito na njegovim projektima sudjelovala i pratila ga na njegovim evangelizacijskim putovanjima, tako da on sad i nas prati, mi njega, i to je jedna uzajamna suradnja i Bogu smo zahvalni na njemu, baš je dar. Vizija zajednice je biti u službi evangelizacije. Kako je Božja pobjeda civilna udruga, traže i pronalaze način financiranja jer imaju i nekoliko djelatnika. Budući da moramo i financirati taj hladni pogon, odlučili smo ljudima ponuditi način kako nas mogu podržati. To je jedna stvar je kroz web shop, druga stvar je kroz donacije. Sve u smjeru onog što sam na početku rekao, da je mora ostvarivati viziju koju zajednica ima. Znači da donosi Krista u svakodnevicu, da ljudi razvijaju odnos sa živim Isusom. Tako da naši proizvodi koji su u web shopu su pravilo evangelizacijski materijal na jedan, ja bih rekao, posredan način, nenametljiv način donosi Boga ili riječ Božju u svakodnevnicu. Onda je fascinantno kad vidite, dođete u banku, ja sam imao to iskustvo i vidiš onamo našu termosicu ili dođeš u Ikeu, vidiš našu bocu ili tako nešto, ljudi nose kišobran. Lijepo je to vidjeti u svakodnevnici i zapravo želimo ljudima koji nas podržavaju dati dobar proizvod. Malo je ludo što smo to osnovali, odnosno pokrenuli tek u koroni, odnosno baš u koroni, ali Božja providnost je to nekako iznikla na jedan veći nivo, pa evo, trenutno je to jedan od isto polja rada zajednice. Od budućih projekata Buljan navodi posjet, odnosno evangelizaciju u Njemačkoj, u Hrvatskoj, a neke će biti i u Bosni i Hercegovini. Svi koji ih žele negdje susresti, trebaju pratiti društvene mreže Božje pobjede. A gdje ih se može vidjeti uživo? Ljudi nas mogu svaku drugi četvrtak u mjesecu naći ovamo i svaku zadnju subotu u mjesecu mogu nas naći u crkvi Sveta Mati Slobode i imamo svoje klanjanje. Tako da, kogod nas prati na društvenim mrežama, može onamo dobiti informacije gdje smo i što radimo.
Uživo ih se moglo vidjeti i proteklog vikenda na večeri slavljenja u Domu sportova. Tražila se naime ulaznica više. A zašto? Buljan je pojasnio što su to zapravo večeri slavljenja. Na večeri slavljenja, ono što je poanta kod večeri slavljenja, da mi zapravo smišljavamo nju da donesemo, da ljude dovedemo u priliku da uđu u molitvu dok su onamo. I kad Bog dođe, a Bog je vjeran, Bog dolazi gdje je dvoje troje u njegovo ime, osim što je sakramentalno prisutan u Euharistiji, u našim svetohraništima, on je vjeran i svom obećanju da onamo gdje se Boga slavi, on prebiva onamo. Tako kad Bog dođe, on čini. I mi imamo svjedočanstva ozdravljenja, svjedočanstva od emocionalnih do fizičkih ozdravljenja. Imamo svjedočanstva ljudi kojima su se brakovi promijenili nakon što su kao par došli na večer slavljenja. Imamo svjedočanstva ljudi koji su borili se sa neplodnosti, pa su, Bog ih je blagoslovio djecom. Doslovce imamo nekad po riječi spoznanja dođe za određene ljude koji se prepoznaju tad u toj večeri i to promijeni njihov život. Imamo svjedočanstvo ljudi koji su se riješili suicidalnih misli nakon protekle večeri slavljenja. Tako da, ja kažem ono, kad se Bog pojavi, onda je show. Mi zapravo samo sa slavljenjem i sa molitvenom pripremom zapravo pripremamo područje i prostor da Bog može djelovati. Mi smo samo otvoreni kao jedan kanal da Bog djeluje. Tako da, Bog je uvijek vjeran i kad god se otvorimo, On uvijek radi. I On nikad ne donosi parcijalno neke svoje darove, nego donese sve. Tako da, evo, to su neki plodovi i mi smo iskusili puno tih plodova do sad. I Bogu hvala, ljudi svjedoče. Ljudi svjedoče da susreću Boga i na našim susretima na večeri slavljenja. Pred bijele hostije i sluša kako mi govoriš. Kad bi znao koliko te ljubi, ne bi gledao svoje rane i boli, gledao bi samo moju ljubav, koja bi te liječila. Šuti, poput grlice zaklonjen u ljubav, ispred bijele hostije i sluša kako mi govoriš. Kad bi znao koliko te ljubi, ne bi gledao svoje rane i boli, gledao bi samo moju ljubav, koja bi te liječila.
znam koliko te ljubi. Ne bi gledao svoje rane i boli, gledao bi samo moju ljubav. Koja bi te liječila? U rubrici Živo kamenje crkve predstavljamo Julijanu Kočilu, kantoricu iz Selnice, čiji je život glazba. Da bismo ju upoznali, uputili smo se u Međimurje. Gospođo Kočila, hvaljen Isuse Marija. Uvijek je hvaljen. U rubrici Živo kamenje crkve predstavljamo osobe koje svoju vjeru žive i svjedoče tamo gdje su posijani. Vi ste, slikovito rečeno, posijani evo u ovoj župi. Nalazimo se u župi Svetog Marka u Selnici. Posijani ste tu kao kantorica i to je već oko ili više od 40-ljeća? Pa živim tu i pjevam od malih nogu, od rođenja zapravo bi čovjek tak rekao, jer su mi roditelji isto pjevali. A da, kantorica sam, evo, bit će već 40 godina ove godine. Bravo. Znači, od malena živite i pjevate, a tako rekli bismo onako profesionalno i ozbiljno ste tu u župi prisutni 40-ak godina. Da. Reći ću, vaš život je glazba, s obzirom na to da znam čime se sve bavite i tko se u obitelji se bavi glazbom. Da. Pa evo, kako je živjeti uz glazbu, s glazbom i to svjedočiti? Pa mislim da je to nešto, nešto najljepši, jedan ljepši, lijep dio života zapravo. Cijeli život, kad kroz tu život prolazite s glazbom, kad imate potporu u obitelji za to što radite, kad vas okolina prihvaća takvo i to što radite, onda mislim da je to nešto najljepše. To je od Boga dano. Spomenuli ste okolinu, ali mi ćemo je suziti na vaše zboraše. Može, što bi oni rekli o vama? Mislim da ne bi baš nešto preloše rekli kad smo već tu zajedno. Recimo, evo, ima pjevača koji zajedno sa mnom već 40 godina pjevaju u zboru. Istina Bog, to su već stariji ljudi, ali evo, tu smo. Tu smo, 40 godina. Nekome to može biti malo. Meni je to više pola mog života. Osim što nastupate, odnosno pjevate, animirate mis na slavlja, vi nastupate u još koliko? Dvije? Ili jednoj ženskoj vokalnoj skupini? U jednoj ženskoj, zapravo u ženskoj vokalnoj skupini Svetog Marka, tu pjevam. A vodim još žensku vokalnu skupinu kulturno-umjetničke udruge Društva žena Gornji Kraljevec. Sad dok razgovaramo, vidim na vašem licu osmijeh. Oni koji vas malo bolje poznaju, znaju da se često smijete, da ste izrazito radosni, veseli i da je to zarazno. Što vas u životu čini sretnom i čime ste sve u životu blagoslovljeni? Najprije djecom, ja mislim da je to najveći blagoslov. Pa onda unucima, kojih imam sad već, hvala Bogu, 9. Pa evo, svim lijepim stvarima koje se događaju i na tom polju, na pjevanja, vođenja zborova, tih zborova u crkvi, druženja. Pa sve je to neka. I ne kažem da je sve lijepo, da je uvijek sve lijepo. Ima i teških trenutaka. Imala sam u životu i ja osobno teških trenutaka. Ali eto, nekako se to sve posloži. Bog zna zašto. Gdje sve nastupate ili ste nastupali i kamo uskoro idete? Mislim da je pjevačima najljepše od svega bilo kad smo odlazili na festivale Svete Cecilije u Varaždinskoj biskupiji, kad je bila osnovana Varaždinska biskupija, pa do kad su se ti festivali održavali. Onda smo bili od ovih većih, od recimo jačih nekakvih gostovanja, smo bili u Rimu, ne u Rimu,
Da, i u Rimu smo bili. U Rimu smo pjevali o Svetom Jeronimo, ali ne kao cijeli zbor, nego kao dio zbora koji je hodočastio u Rim sa župnikom i sa župom. Onda smo pjevali u San Martin, čini mi se se zove, u Italiji. Isto kod jedne naše župljanke koja sada tamo živi. I onda smo napravili razmjenu. Ne, nije to razmjena, ali oni su došli k nama pjevati, mi smo bili tam, to smo imali jedan od izleta pa smo onda to iskoristili. Pa smo prošle godine bili na susretu Hrvata, katolika Hrvata, Slovenaca i Mađara u Beltincima. To je bio isto jedan lijep susret i jedno jako, jako lijepo iskustvo sa velikim zborom Slovenaca sa jednim manjim zborom Mađara i mi pjevali smo, sudjelovali smo u Svetoj misi. Evo, to je što je bilo najfriškije. A kao za nagradu, zbor je svaku godinu, župnik je svaku godinu organizirao izlet. I onda smo mi pod tim izletima proputovali gotovo cijelu Hrvatsku. I uvijek gdje smo bili, gdje smo išli u neku crkvu, gdje smo imali neku misu, pa smo tam pjevali i tako. To su takve lijepe stvari kad čovjek unatrag gleda gdje si bio, šta si radio. Jesam nešto, bio sam negdje, nešto sam radio. Puno da. Pjevao. Da. Spomenuli ste da pjevate u jednoj ženskoj vokalnoj skupini, Sveti Marko. Da, tu skupinu vodi vaša kći, da, Ivana. Da, moja najstarija Ivana. Osim Ivane i druga djeca, druge kćeri, pa pjevaju i bave se glazbom. Da. Jedna studira. Da, evo imam tri kćeri i sina. Svi se zapravo bavimo glazbom jer sin svira u kulturno-umjetničkom društvu, svira tamburu. Njegova kći isto, Josipa, ona isto ide u glazbenu školu i svira violino. Ivana vodi zbor ovoga žensku vokalnu skupinu Svetog Marka. Mihaela, ona nam samo pjeva s nama. Ona je naš član i uvijek rado dođe pjevati, makar više nije u našoj župi, ali dođe, dolazi i pjeva s nama dalje. A Magdalena, ona je studentica prve godine pjevanja u Salzburgu. I eto tako, svi smo. Kad se okupite negdje zajedno, zapjevate oko obiteljskog stola, oko ručka, pa, znam, možda o Božiću, da, netko svira, netko pjeva. Da, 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 da. Ima i takvi trenutak. Ima, ima. Rođendani, to tako. Možda prije, sad ove zadnje godine kad je bilo sve to, situacija takva kakva je bila, nismo, mada smo se mi okupljali i sad, ali onako malo možda skromnije, malo tiše. Ali inače da. Inače da. I volimo si otpjevati i volimo se svirati i svako nešto svira i tako. Zašto vi osobno vjerujete i zašto je lijepo živjeti svoju vjeru? Kad se nešto dogodilo, bez obzira lijepo ili manje lijepo, kad sam rekla Bože, šta sad ili kako sad, ili uvijek je bilo uslišanja. Uvijek se je našlo rješenje. Uvijek stvarno nemam ovoga, nemam nekakvih neuslišanih molitvi, da, ili nešto, prošnji. Možda imam, ali nisam možda to tako shvatila. Nisam to shvatila, nije mi to sad Bog dao tako. Ali ne znam, tako su me roditelji naučili, tako me moji i djedovi i bake isto, svi su bili vjernici, svi su išli u crkvu. Gospođo Kučila, razgovor smo započeli s osmijehom, razgovor i završavamo s osmijehom. Da. Hvala vam lijepo na vašem svjedočanstvu. Hvala i vama što ste me pozvali u emisiju. Velečasni Mlakar, prvom nedjeljom u veljači u Ludbregu započinjete nešto novo. O čemu se radi? Da, započeli bismo sa jednim projektom, tako reći, duhovnih obnova u Ludbriškom svetištu Krvi Kristove svake prve nedjelje u mjesecu na tragu činjenice da je Sveta nedjelja, prva nedjelja u rujnu, kada evo na godišnjoj razini slavimo najsvećanije predragocjenu krv Kristovu.
Pa evo, da bismo se i kroz godinu, evo jednom mjesečno, prve nedjelje u mjesecu, okupljali, evo tko god želi, župljani, hodočasnici, vjernici iz okolnih župa ili gdje god, tko god može doći, evo da može računati na tu jednu malu duhovnu obnovu jednom mjesečno u Ludbreškom svetištu krvi Kristove oko koje se želimo što više okupljati. Kako će ta duhovna obnova izgledati? Kako je koncipirano? Evo, program je znači sljedeći. Počeo bi u 16.30 sa nekoliko pjesama uvodnih, dakle sa jednom atmosferom slavljenja Boga. Zatim bi bio nagovor na određenu temu. Evo, u veljači će tema biti krv Kristova i naša savjest. Na savjest je posebno uputio Papa Benedikt XVI prigodom svog boravka posjeta Hrvatskoj, pa evo malo ćemo promišljati na temelju njegove poruke Hrvatima o savjesti, o krvi Kristovoj. Zatim će biti krunica, sveta misa i euharistijsko klanjanje evo na razne nakane svih pristiglih na duhovnu obnovu. Tko će predvoditi te duhovne obnove? Hoće li to biti uvijek isti svećenik, uvijek ista skupina za slavljenje ili kako ste to zamislili? Pa evo, nastojat ćemo da to bude ne uvijek isto. Za početak ćemo sve odraditi mi domaći, svećenici, veličasni Kristijan Stojko i ja. A onda ideja je da bi koji put pozvali i nekog drugog gosta, predavača, svećenika, da bude neko svjedočanstvo. Evo, vidjet ćemo kakav će biti odaziv i kako će se razvijati. Veličasni Mlakar, na kraju, tko je pozvan na ovu duhovnu obnovu i zašto je to dobro za svakog vjernika, za svaku dušu? Pa svi su pozvani, dakle, evo, kogod ima potrebu za duhovnom obnovom, a mnogi, znam iz iskustva da mnogi vjernici imaju potrebu za duhovnim obnovama i ne znaju gdje bi. Pa evo, Ludbreško svetište krvi Kristove želi evo ponuditi jednomjesečno jednu malu duhovnu obnovu, tako da evo, kogod želi doći, neka dođe, dobrodošao je u Ludbreg. Može u Ludbregu stati mnogo ljudi, kad će biti i ljepše vrijeme, bit će i vani na otvorenom u svetištu. Okupljamo se oko krvi Kristove, koja je najveća snaga našeg vjerničkog života, koja pobjeđuje svako zlo, koja daje snagu za život u vjeri, za život općenito, za nošenje sa teškoćama, za nošenje vlastitog križa, a svatko nosi neki svoj križ, neke svoje terete. Evo, želimo u Ludbregu Kristu to sve predati zajedno i moliti ga za blagoslov, snagu, utjehu, ohrabrenje. I evo, rasti u vjeri, rasti u formaciji vjerskoj kroz razne teme koje će biti. Mislim da je to vrlo potrebno da se vjera i shvaćanje vjere produbljuje i na toj razini. U Varaždinskoj biskupiji započinje jedan novi projekt, ciklus okruglih stolova o djelovanju katolika danas. Ja vas molim da mi kažete o čemu se točno radi. Pa evo, već duže vrijeme zapravo se rađa jedna želja da se grad u Varaždinu, a naravno široj okolici, odnosno svim zainteresiranima na ovome području, ponudi jedan sadržaj u obliku evo, ili tribine ili okruglih stolova koji bi bio sadržaj za laike, za katolike, s jedne strane na razini informacije, ali svakako i formativne naravi. Biće to dakle razgovori o djelatnoj i prisutnoj crkvi. Ciklus okruglih stolova planiran je za zapravo čitavu ovu godinu 2023. Održavat će se okrugli stolovi svakog prvog ponedjeljka u mjesecu. Nastojat ćemo obraditi sve bitne teme u kojima katolici svakako sudjeluju, odnosno sva bitna područja života u kojima katolicu djeluju. Pa ćemo se baviti djelovanjem katolika u župnim zajednicama, pitanjem kršćanskog aktivizma, pitanjem odgoja i obrazovanja, na koji način su katolici prisutni u zdravstvu, u medijima, u kulturi. To ćemo svakako činiti uz pomoć stručnih gostiju, stručnjaka iz toga područja, a onda ćemo zajedno s njima nastojati pronaći i prave primjere. Dakle, ljudi koji zaista djeluju na tim područjima, koji su zaista predani i zauzeti laici i koji nam onda mogu posvjedočiti da katolici zaista imaju što raditi i što pokazati u današnjem društvu. Koga ćemo to moći slušati na prvom okruglom stolu? Prvi okrugli stol nosi naziv Katolički laici prije 100 godina i danas. O toj temi će pregovoriti troje ljudi. To su prečasni Anđelko Koščak, biskupski vikar za kler i župnik župe u Mačkovcu, te gospođa Ana Kraljić, defektologinja koja trenutno radi kao učiteljica s djecom s poteškoćama u razvoju i Edi Vugrinec, profesor na glazbenoj školi u Varaždinu, koji je bio dugogodišnji voditelj zbora mladih varaždinaca
Varaždinske biskupije. Prvi okrugli stol dogodit će se kao i svi ostali u Centru za mlade Varaždinske biskupije na adresi Augusta Cesarca 4 s početkom u 19.30 u ponedjeljak 6. veljače. Varaždinska katolička osnovna škola Svete Uršule prima predbilježbe za upis u prvi razred. Po čemu je ova škola posebna? Posebnost je vjerski duh kojim je prožet cjelokupan odgoj, te vjeronauk kao obvezatan predmet. Kako kaže ravnateljica škole sestra Damjana Mihajla Barbarić, učitelji su izuzetno motivirani i kreativni i zato imaju puno izvan nastavnih aktivnosti. Koje su to aktivnosti? To su prije svega učenička zadruga Servijam koja ima nekoliko sekcija. Ekološka, likovna, folklorna i tamburaška. Također je tu i školsko-sportsko društvo Servijam sa svojim podsekcijama atletike, fucala i rukometa. Izuzetno važna aktivnost je veliki i mali zbor Uršuline zvijezdice koji okuplja najveći broj djece. Tu su zatim mali i veliki glumci u dramskim skupinama, recitatori, bajkoljubci, mali istraživači, liturgijska grupa, mali povjesničari, šahovska grupa Konrad, čitateljski klub, plesna grupa i znakovni jezik. Posebnost ove katoličke škole svakako je geslo Servijam, koje ih na jedan poseban način povezuje sa svim uršulinskim školama širom svijeta. Geslo znači služim Bogu, bližnjemu, na dobro. U školi, kroz sve aktivnosti, nastoje razvijati duh raspoloživosti, radinosti, služenja u ljubavi prema svakome. Individualnim pristupom svakom učeniku i obiteljskom atmosferom koja vlada u školi, pomažu djeci razvijati talente. Želja im je da đaci uče s osmijehom i pjesmom na usnama, da im škola ne bude teret, već izvor kreativnosti i zajedništva intelektualnog i duhovnog rasta. To im je izazov i cilj. Imaju i poteškoća kao i svaka škola, ali ne odustaju i uče se nositi i s time. Izuzetno puno rade na odnosima, toleranciji, poštivanju drugoga i drugačijega. Konflikti se rješavaju odmah, razgovorima. Troškovi školovanja djece u katoličkoj osnovnoj školi Svete Uršule jednaki su kao i u svim ostalim školama. Ako ste zainteresirani za predupis djece u prvi razred u katoličkoj osnovnoj školi u Varaždinu, javite se u tajništvo škole Uršulinska 1, Varaždin. U Varaždinskoj biskupiji osobito svečano slavimo nebeski rođendan blaženog Alojzija Stepinca. Tradicionalno u Koprivnici se za Stepinčevo pripremaju devetnicom, svakodnevnim duhovnim programom i svetom misom od 17.15 u župi na Lenišću. Središnje euharistijsko slavlje u petak 10. veljače predslavit će umirovljeni varaždinski biskup Josip Mrzljak s početkom u 11 sati. Suzaštitnik Varaždinske biskupije bit će proslavljen svečano i u Varaždinskoj katedrali, također 10. veljače euharistijskim slavljem u 18 sati. Varaždinski kapucini tradicionalno slave Majku Božju Lurdsku, za koju se pripremaju trodnevnicom od srijede 8. do petka 10. veljače. Na samu svetkovinu Majke Božje Lurdske središnje euharistijsko slavlje bit će u 12 sati, a predstavit će ga monsignor Juraj Jezerinac, umirovljeni vojni ordinari u Republici Hrvatskoj. Toga dana mise će još biti u 7, 8 i 30 te u 19 sati. Slijede nam još i papine molitvene nakane za mjesec veljaču. A veces pienso que deberíamos poner en las parroquias, en la puerta, un cartel que diga entrada libre. Las parroquias deben ser comunidades cercanas, sin burocracia, centradas en las personas y donde encontrar el regalo de los sacramentos. Tienen que volver a ser escuelas de servicio y generosidad, con sus puertas siempre abiertas a los excluidos y a los incluidos, a todos. Las parroquias no son un club para pocos que dan una cierta pertenencia social. Por favor, seamos audaces. Replanteémonos todos el estilo de nuestras comunidades parroquiales.
Oremos para que las parroquias, poniendo la comunión de la gente, la comunión eclesial en el centro, sean cada vez más comunidades de fe, de fraternidad y de acogida a los más necesitados. I na kraju podsjećamo da naše tjedne emisije Vjera i nada pratite također u programu VTV televizije svake subote od 18.40, a sve emisije, pa i onu radijsku, možete pronaći na YouTube kanalu Varaždinske biskupije. Informacije i zanimljive sadržaje pronađite i na web portalu Varaždinske biskupije te Facebook stranici i bit ćete mi svjedoci. U emisiji U svjetlu vjere ponovno smo s vama prve subote u ožujku. Doviđenja.